Dobar dan, hvala svima na dolasku. Dragi prijatelji, gosti, suborci, novinari. Kao što su 2011. godine dolaskom Živog zida započele promjene u hrvatskoj politici, tako i danas ovdje započinje novo razdoblje s ključem Hrvatske. Živi zid je odradio svoj zadatak, deložacija više nema. Ovršni zakon je upravo zbog našeg djelovanja mijenjan i politika je počela drugačije funkcionirati. Potaknuli smo mlade ljude da se aktiviraju, natjerali birače da promišljaju o politici na drugi način. Približili je narodu i sad je vrijeme da se naše i aktivističko i političko djelovanje podigne na višu razinu. 2 godine, koliko je Živi zid pomalo izbivao s političke scene, ustaše i partizane evoluirali su na level 2, što bi ja volio reći, a korupcije i lopovluka nikada više, kao ni uhićenih i optuženih ministara. Vrijeme je da to zaključamo u prošlost, a otključamo borbu za budućnost. Zato danas ključ Hrvatske. Sigurno je da smo kao mladi ljudi ponekad i griješili, naravno, ali smo uvijek imali iskrene i dobre namjere za razvoj ovog društva. Pomagali smo koliko smo mogli, radili projekte, nikada glasali za loše zakone, nikada doveli HDZ i SDP na vlast, razotkrivali smo, prijavljivali i borili se. Činimo to i danas i činit ćemo u budućnosti. Proteklih godina sazreli smo, odrasli, stekli iskustva i naravno kontakte i povezali se s kvalitetnim ljudima u Hrvatskoj i izvan Hrvatske, naravno, diljem cijelog svijeta, i kompaktniji smo nego prije. Ne gasimo Živi zid, ne osnivamo novu stranku, unaprijeđujemo je, rastemo i nadograđujemo našu organizaciju. Danas ovdje predstavljamo rebranding Živog zida. Svi ovi ljudi iza mene, ovi predivni ljudi, moji suborci, u Živom zidu su pa od samih početaka. A uključujemo naravno i nove ljude koje ćemo predstaviti vrlo brzo, kao i novi program za novo vrijeme. Živi zid je, na što sam posebno ponosan, dobio svog prvog gradonačelnika kada smo na anketama imali nekih 1%. Ali smo imali taj cilj i mi smo ga i ostvarili. Ostvarit ćemo i brojne druge ciljeve. Imamo cilj da se kriminal i korupcija iskorijene iz Hrvatske, da Hrvatska postane istinski slobodna i sretna zemlja, sa jednakim mogućnostima za sve. I mi ćemo taj cilj ostvariti. Za nas ne postoji nemoguće, ne želimo odustati, imamo pravo na normalan život u svojoj zemlji. Svaki čovjek ima to pravo, na normalan život u svakoj svojoj zemlji. Za kraj htio bi citirati mog kolegu, Karlovčanina, Filipa Jarnevića, s kojim sam već dugo u ovoj borbi, koji me nadahnuo na ove riječi. Dakle, kaže, želio bih zahvaliti obitelji i prijateljima i članovima stranke koji su mi bili velika podrška tijekom svih ovih godina političkog angažmana. U konačnici sve sam ovo radio zbog vas. Radio sam to zbog svih ljudi koji su dolazili na štandove, a mi smo radili mnogo štandova, i vidjeli nadu u bolju budućnost. Zbog običnog čovjeka čiji glas nikada nije mogao doprijeti do javnosti. To je sukus mnogih naših djelovanja. Hvala Filipe, hvala vama. Drago mi je da sam danas ovdje. Dajem riječ kolegi Goranu Kajkiću da nam se obrati. Kolega, izvolite. Sve vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem vam se što ste došli. Ja sam Goran Kajkić, član Nacionalnog vijeća Ključa Hrvatske. Vijećnik sam u Gradskom vijeću grada Vinkovaca, gdje se već nekoliko godina borim protiv HDZ-ove koruptivne mreže koja je obuhvatila naš grad, a svi smo svjesni i cijelu Hrvatsku. Kroz brojne naše prijave, javna djelovanja na njihove muljaže, prevare, laži, moram priznati da su građani već jednim dijelom počeli shvaćati tko i na koji način vlada Hrvatskom. A na nama je da u budućem razdoblju, kada dobijemo priliku, pokažemo kako se uistinu treba voditi država. Iznimna mi je čast danas ovdje pred vama predstavljati nastavak ključne političke snage u jednom osvježenom izdanju sa novim ljudima. To su ljudi koji imaju znanja, odlučnosti, hrabrosti. Ja bih rekao da smo spoj mladosti i iskustva. U našem timu imamo europarlamentarnog zastupnika,
gradonačelnika, predsjednicu gradskog vijeća, gradske vijećnike i niz drugih kvalitetnih kolegica i kolega gdje svi mi na našim područjima djelovanja ostvarimo rezultate koji su jasno vidljivi građanima. Građani su nas prepoznali kao jedne od rijetkih koji zastupamo njihove interese. Podržavaju nas u našoj borbi protiv korupcije, pogodovanja, nepotizma i klijentelizma. Točnije, zajedno stvaramo jednu bolju Hrvatsku. Nastavljamo raditi, naš cilj je jasan. Učiniti da naša država bude jednaka za sve naše građane. Zaustaviti i odstraniti sve ono što ne valja. Biti vlast koja će služiti narodu, a ne pojedincima, interesnim skupinama ili eliti. Hrvatska ima možda još jednu priliku. Prije nego veći dio naših mladih napusti našu domovinu. Tu priliku bi trebali dobiti ljudi koji već dugih niz godina se bore protiv korupcije i koji gotovo svakodnevno čine da naša država bude uređena, sretna i uspješnija. Hvala vam. Hvala Gorane. Hvala Gorane, evo i ovom prilikom želim čestitati ti na borbi protiv vinkovačkog klana HDZ-a, Žalac, Banožić, vaš gradonačelnik Bosančić, mnogi drugi, jedno od glavnih Plenkovićevih uporišta u zemlji. Evo toliko od nas, ako imate kakav pitanje, komentar, mi smo ovdje.